Lijep pozdrav poštovani gledatelji, a poseban pozdrav upućujemo u Otok i Komletince. Ostanite s nama i doznajte najnovije vijesti s tog područja. Još davne 1896. godine osnovano je dobrovoljno vatrogasno društvo Otok. Ovo društvo s dugom tradicijom danas broji 30 članova, raspoređene u tri kategorije. Djecu od 6 do 12 godina i od 12 do 16 godina i postrojbu osposobljenu za gašenje požara. Na izvještajnoj skupštini na kojoj je jednoglasno usvojeno izvješće za 2018. godinu, a isto tako usvojeni su i prijedlog plana rada te financijski plan prihoda i rashoda za 2019. godinu. Osobita pažnja posvećena je obnovi zgrade vatrogasnog doma. Davne 1896. godine osnovano je dobrovoljno vatrogasno društvo Otok. Društvo duge tradicije danas broji oko 30 članova. Imamo mušku i žensku djecu od 6 do 12 godina. Imamo mušku i žensku djecu od 12 do 16 godina. Imamo B postrojbu, znači imamo 31 član koji su pod liječničkim pregledom, zadovoljavaju sve potrebe za gašenje požara, koji su osposobljeni u svima, znači imaju položeno za tehničku intervenciju na vozilima koji stradavaju na našim cestama. Imamo grupu starijih članova koji ne pripadaju više pod liječnički pregled. Imamo veterane. Protekla godina za Otočki DVD bila je poprilično aktivna. Na raspolaganju građanima bili su 16 puta. Prošle godine je bilo, mislim, 8 intervencija. Imali smo 5 požara, imali smo 3 tehničke intervencije. Nažalost, jedna intervencija tehnička je bila sa smrtno stradalom osobom. Ove godine je bilo 2-3 požara i to otvorenoga prostora, znači nisko trava po kanalima i to što je uspješno i odrađeno. O presjeku prošle godine, ali i drugim temama, razgovaralo se i na redovnoj 123. izvještajnoj skupštini DVD-a Otok, koju je izvješćem o radu za 2018. godinu otvorio predsjednik društva Martin Štivičević, a prisutne je pozdravio i otočki gradonačelnik Josip Šarić. Je jamstvo da imovina i životi, slobodno ću reći, naših sugrađana su sigurni. Na izvještajnoj skupštini jednoglasno je usvojeno izvješće za 2018. godinu, a isto tako jednoglasno su usvojeni prijedlog plana rada te financijski plan prihoda i rashoda za 2019. godinu. Za dosadašnji rad otočkih vatrogasaca nije nedostajalo pohvala. Želim čestitati na vrlo uspješnom, ozbiljnom poslu. DVD Otok je uistinu izrastao u, ja bih rekao, jednu poluprofesionalnu vatrogasnu udrugu, odnosno društvo. Ono što je najvažnije, oni ispunjavaju svoju osnovnu zadaću, to je osposobljeni su i uistinu brzinom profesionalaca izlaze na intervencije. I na tome im čestitam i zahvaljujem u ime svih naših sugrađana. To je ono što je najvažnije u njihovom poslu. Uz vatrogasne zadaće, društvo je u protekloj godini sudjelovalo na drugim raznim događanjima, vatrogasnim natjecanjima i vježbama, a na taj način, ističu, privlače djecu i mlade da se priključe društvu. Ide se na takmičenja, rezultati su jako dobri, za pohvaliti mladeži. Pripremamo se za županijska i za kupove i svake druge godine za državno kad se plasiramo. Prošle godine smo na državnom postigli zadovoljavajući uspjeh. S obzirom da smo imali puno ozljeda, onda ne možemo se žaliti. Kad je o voznom parku i opremi riječ, dobrovoljno vatrogasno društvo Otok raspolaže s 3 navalna vozila te jednim interventnim vozilom, a zadovoljni su, kako kažu, i ostalom opremom koju posjeduju. Što se tiče opremljenosti, DVD Otok sad stoji jako dobro, zahvaljujući prije svega svima našima u županiji i našem gradonačelniku Josipu Šariću i dožupanu Josipu Dabri i županu Boži Galiću. Znači, DVD Otok zadovoljava sve potrebe koje se pred nas stavlja u slučaju gašenja požara. Vatrogasno društvo Otok je danas opremljeno vozilima i opremom
na jednoj vrlo zavidnoj razini, profesionalnoj razini. To je ono što je važno, da oni u svom poslu svoje zadaće mogu i profesionalno ispunjavati. Ono što je ostalo, kažu, pitanje je obnove vatrogasnog doma. Mi smo kao grad prije otprilike dvije godine napravili projektnu dokumentaciju, ishodili građevinsku dozvolu. Pokušavali smo putem europskih fondova javiti se, izvući sredstva za obnovu doma, međutim, način kako su napravljeni pravilnici za korištenje tih fondova su praktički u takvom stanju da su neiskoristivi. Nažalost, mi bi trebali udružiti 4-5 ili ne znam koliko vatrogasnih društava da bi jedan dom bio obnovljen, a to je gotovo nemoguće jer svi imaju iste ili slične potrebe. No, nije sve tako crno, kako je objavljeno i na posljednoj sjednici Otočkog gradskog vijeća. Rješenje će ponuditi grad, a realizacija projekta očekuje se za otprilike 2 godine. Mi kao grad odlučili da ćemo mi preuzeti obnovu u potpunosti vatrogasnog doma i na moj prijedlog kao gradonačelnika na prošlom vijeću je donešena odluka da se osigura prvih 870 tisuća kuna kao prve faze uređenja doma i da u potpunosti obnovimo dom kako je to projektom predviđeno. Vrijednost radova će biti negdje ukupno 2,5 milijuna kuna i mi se nadamo otprilike u 2 godine da bi završili taj posao. tisuća kuna ukupna je vrijednost projekta pod nazivom Globalni ciljevi lokalne mogućnosti, kojeg provode odred izviđača Suvara iz Otoka u zajedničkoj suradnji s partnerima Osnovnom školom Vladimir Nazor iz Komletinaca i gradom Otokom. Provedba projekta započela je u ožujku, a trajat će 15 mjeseci. Osim niza radionica, boravka na otvorenom i upoznavanjem svijeta oko sebe, cilj ovog projekta je naučiti djecu, ali i odrasle, kako što bolje brinuti o prirodi i okolišu. Pozdrav, dragi gledatelji. Nalazimo se u gradskoj upravi u Otoku. Sa mnom je Iva Varga, voditeljica projekta pod nazivom Globalni ciljevi lokalne mogućnosti. Projekt je to koji je zaživio prije nešto više od tjedan dana, a o čemu je točno riječ, reći će nam sama voditeljica projekta. Pozdrav svim gledateljima. Znači, na temelju poziva osnaživanje doprinos organizacije civilnog društva, obrazovanja za održivi razvoj, za unapređenje ekonomske i socijalne kohezije, odred izviđača Suvara Otok prijavio je projekt u suradnji sa partnerima Osnovnom školom Vladimir Nazor iz Komletinaca i gradom Otokom. Projekt pod nazivom Globalne ciljeve lokalne mogućnosti. Naš projekt je prošao na natječaju, te smo započeli sa provedbom projekta 18. ožujka ove godine. Projekt će trajati 15 mjeseci. Kroz projekt je zaposlena jedna osoba. To ste vi? Da, to sam ja, kao voditeljica projekta. Koliko djece sudjeluje? Znači, u ovom projektu sudjeluje cijela osnovna škola Vladimir Nazor Komletinci, koja broji 119 djece, te njihovi učitelji, nastavnici koji će sudjelovati u svim aktivnostima. Sudjeluju djeca koja su u udruzi odred izviđača Suvara Otok. Kroz projekt će sudjelovati i lokalne udruge, poput vatrogasnog društva Komletinci, ribičkog društva. Kako su oni uključeni u taj projekt? Znači, svaka udruga, imamo razne akcije koje ćemo provoditi. Volontiranje u lokalnoj zajednici i akcija koja će se provoditi u travnju, i udruga ribička će sa svojim volonterima sudjelovati s djecom u čišćenju lokalnih područja. Koliko vrijedi taj projekt? Ukupna vrijednost projekta je 300.565 kuna. Od toga Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske financira 270.000 kuna, a 10,10% financira grad Otok, što iznosi 30.000. Kako je tekao cijeli taj proces pisanja projekata? Koliko ste dugo čekali na odgovor, na odobrenje? Znači, cijeli proces trajao je nekoliko mjeseci. Išli smo prvo sa prijavom u rujnu. Znači, prijavili smo se na prvi krug natječaja. Naš projekt je, na sreću, odobren. Sve je prošlo kako smo zamišljali.
Trebalo je dugo vremena, strpljenja, prikupljanja papira, podataka, svih naših zamišljenih aktivnosti trebale su se realizirati. Kako ćemo provesti, kad ćemo provesti, bilo je puno sitnica na kojima je trebalo raditi, ali uspješno su se riješili. Otočka razvojna agencija nam je pomogla u pisanju provedbe i u samom, znači, cilju da dođemo do konačnih rezultata kako bi projekt zaživio. Da se sad malo vratimo na djecu, jesu ona obaviještena da je projekt prošao, kakve su bile njihove reakcije, jer željno očekuju sada te sve silne radionice? Da, jesu. Znači, naša osnovna škola je odmah poslala obavijest svim razredima, nastavnicima, pošto čim je počela provedba projekta, počele su i prve aktivnosti. Prva aktivnost koju će provoditi djeca u osnovnoj školi Vladimir Nazor Komletinci sa svojim nastavnicima bit će upoznavanje sa 17 globalnih ciljeva, bit će izrada plakata, svaki nastavnik će sa svojim razredom odgledati filmove, saslušati edukacije, seminare, pa ćemo to na dan škole 31. svibnja prezentirati. To nam je uvodna tema u sam projekt. E, onda kreću sve ostale aktivnosti koje su zahtjevnije, koje iziskuju puno više vremena, novca. Učenici su uključeni, znači, od prvog do osmog razreda, apsolutno svi učenici iz škole. Svi učenici iz cijele osnovne škole Vladimir Nazor, a s njima će sudjelovati, znači, i djeca koja su uključena u odred izviđača Suvara Otok, njihovi voditelji. A sudjelovat će i vanjski suradnici koji će povremeno dolaziti u osnovnu školu Vladimir Nazor u Komletince kako bi djecu uputili o globalnim ciljevima. Iako je fokus naučiti djecu kako da brinu o prirodi i okolišu, svojim kreativnim predavanjima želi potaknuti sve mještane bez obzira na dobnu skupinu i na volontiranje u lokalnoj zajednici. Isto tako, u sklopu projekta osnovnoškolci će imati priliku otići i u druge županije kroz razne izlete i radionice. Djeca će ići u druge županije, to će biti predavanje učitelja i suradnika vanjskih kroz terensku istraživačku nastavu. Djecu će se kroz terensku nastavu upoznavati s biljnim i životinjskim svijetom, a jedan od izleta bit će i razgledavanje ptica u Njemcima i Sopocu. Cilj je da se kroz informalno i neformalno obrazovanje te informalno učenje steknu razna iskustva, da se nauči ponašati prema društvu i okolišu. Evo ga, spomenuli ste da je u cijeli projekt uključen i izviđačka udruga. Tako je. Možete mi reći nešto više o udruzi u Otoku? Koliko djece je tamo uključeno, od kad postojite, što sve radite? Znači, udruga u Otoku počela je djelovati 26.3.2011. godine. Oni su sljedbenici odreda koji je djelovao još od davnih 60. godina pa sve do početka Domovinskog rata kada je rad udruge prestao. Udruga izviđača iz Otoka, znači, aktivno sudjeluje na raznim manifestacijama, uči se kako pridonijeti prirodi, okolišu, kako se snaći u prostoru, planinari se, razne se trikovi uče djecu, zabavljaju se kroz stare nekakve poučne igre, uče se sve stvari koje bi nam svima pomogle u orijentaciji, životu, do najmanjih detalja. Vjerojatno se i putuje, izmjenjuje se iskustva iz drugih možda odreda. Da, zajedno surađuju, viđaju se, idu na izlete po prirodi. Koje sve aktivnosti ćete provoditi kroz taj projekt? Kroz projekt će se provoditi, znači, izrada plakata na temelju 17 ciljeva održivog razvoja. Provodit će se u osnovnoj školi Vladimir Nazor Komletinci. Provodit će se volontiranje u lokalnoj zajednici na određenim lokacijama Brežnica, Luca, znači u našoj šumi. Provodit će se istraživanje zavičaja kroz terensku nastavu, odlazak u Njemce, odlazak na Virove sa djecom. U našoj školi će biti postavljen mobilni planetari dva dana. Djeca će slušati predavanja, istraživati o zvijezdama, sudjelovat će izviđači, naši profesori.
Održat će se predavanja na temu održivog razvoja, pa će biti mobilne radionice na temu održivog razvoja i biološke raznolikosti. Provodit će se radionica Zdravo tijelo, zdrav duh, zdrav okoliš, biciklom sigurno u prometu i još niz različitih aktivnosti. Koliko su roditelji uključeni u cijelu tu priču? U cijeli projekt će biti uključeni i svi roditelji. Sudjelovat će u ponekim izradama, u pomoći same organizacije. Doći će podržati svoje đake. I naravno da su i oni sretni da se ovako nešto provodi, jer djeca se najviše raduju aktivnostima poput ovih. Koji su zapravo ciljevi ovog projekta? Znači, cilj ovog projekta je da se potakne volontiranje u lokalnoj zajednici, da se osvijeste građani, da se može učiti na ovaj način, da se može učiti kroz zabavu, da možemo puno toga naučiti u prirodi, kroz prirodu i da puno toga možemo prirodi dati, da je trebamo čuvati i da se trebamo bazirati na to da nam je priroda sve. To je to. Hvala vam puno na ovom razgovoru i puno, puno sreće u narednim i ovoj realizaciji projekta. Hvala vama. Toliko u ovotjednim otočkim putopisima. Zajedno smo ponovno za 2 tjedna. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.